Bog je stvorio čovjeka. Bog je stvorio ljude. Bog je stvorio tebe i mene. Bog voli ljude. Bog voli tebe i Bog voli mene. Bog je stvaran. Biblija u Evanđelju po Ivanu 3.16 kaže ovako: jer Bog je tako ljubio svijet da je dao svoga jedinorođenog sina, da ne pogine ni jedan koji u njega vjeruje, nego da ima vječni život. Vječni život je milosni dar od Boga za tebe, za mene, za cijelo čovječanstvo. Bog ljubi svijet. Ti si toliko Bogu vrijedan i dragocjen. Samo pogledaj što je On učinio za tebe. Nitko nije mogao dati tako veliki dar kao što je Bog dao. Bog je dao najveći dar, svoga Sina, jedinorođenoga, Isusa Krista, za tebe i za mene. Isus Krist je trebao doći. Zašto je On trebao doći? Jesi se to kad zapitao? Isus Krist je morao doći zato da ti i ja ne odemo u pakao. Bog je toliko zainteresiran za čovjeka. On je stvorio čovjeka. U početku Bog je stvorio Adama od praha zemaljskoga i u nosnice mu je udahnuo dah života i čovjek je postao živa duša. Što se dogodilo? Bog je stvorio svu ovu zemlju radi čovjeka. Dao je Adamu vlast, upravu nad cijelom zemljom. Što je Adam uradio? Adam je tu vlast koju mu je Bog dao predao Sotoni kada je zgriješio. Adam kad je zgriješio, Biblija kaže da plaća za grijeh jeste smrt. I Bog je rekao Adamu, ako to učiniš, umrijet ćeš. I Adam nije umro fizički, ali je umro duhovno. I zato što je Adam to uradio, ti kad si se rodio fizički na ovoj zemlji, ti si duhovno bio mrtav. Naslijedio si taj grijeh od Adama. Mrtav, odvojen od Boga. Mrtav, nisi bio živ duhovno. I Isus što je učinio? Kada je došao, On je došao da te oživi duhovno. Zato On je otišao na križ, umro za sve naše grijehe, pokopan je i treći dan je uskrsnuo. On je za to vrijeme bio u paklu. Da ti ne odeš u pakao, da ja ne odem u pakao, da ni jedan čovjek ne ode u pakao, da niti jedan čovjek koji vjeruje u Isusa Krista, Sina Božjega, ne ode u vječnu smrt, nego da ode u vječni život. Vječni život je u raju, vječna smrt je u paklu. Bog te ljubi i On te poziva na obraćenje, da se okreneš k njemu, da zazoveš ime Gospodnje i da primiš spasenje. Isus Krist na križu je rekao, svršeno je. Što je svršeno? Svršeno je. Plaća za grijeh je plaćena. Njegovom smrti. On je platio plaću za grijeh svojom smrću. Za tvoj grijeh i za moj grijeh. Taj grijeh koji smo naslijedili. Ti nisi grešnik zato što si učinio neki grijeh. Ti si grešnik zato što si po prirodi, duhovnoj prirodi, ti si grešnik. I zato ti trebaš Isusa u svom životu. Kad kažeš Isuse, dođi u moj život, njegov život će doći u tvoj život. Njegova snaga će doći i promijenit će tvoju nutrinu. I ti ćeš biti nanovo rođen, duhovno nanovo rođen. Jedan Nikodem, farizej, koji je bio član velikog vijeća, on je bio stariji čovjek, on je postio, on je molio, on je čitao, sve dobre stvari je radio. I on je došao Isusu jedne noći i pitao, učitelju, što mi je činiti? I Isus kaže, zaista, zaista kažem ti, moraš se nanovo roditi. Isus mu je rekao da se mora duhovno roditi. Isus isto govori, jučer, danas i zauvijek. Ti si duhovno mrtav i moraš se nanovo roditi da bi imao vječni život u sebi i da bi proveo vječnost sa Bogom koji te
bezgranično ljubi. Dakle, što ti je činiti? Ti trebaš reći, Isuse, dođi u moj život, ja vjerujem da si ti umro za mene, ja vjerujem da me čuješ, ispuni moje srce, moju dušu, on će doći. Dakle, ti kažeš kakav dokaz za to. Pogledaj, dokaz ti ćeš imati kada povjeruješ. Ti ne možeš spasiti samoga sebe odlaskom u crkvu, svojim dobrim dijelima, čitanjem Biblije, molitvom, time da hodočastiš, što god da dobro radiš, ti ne možeš spasiti samoga sebe. Ti možeš misliti, Bog će se sjetiti mojih tih svih dobrih stvari. Neće. Kad bi bilo moguće za tebe i za mene da se spasimo sami, Isus nikad ne bi došao. Nikad ne bi dolazio i prošao kroz svu tu muku, agoniju, patnju. Zato je on u Getsemanskom vrtu rekao, Oče moj, ako je moguće, neka me mimoiđe ovaj kalež. Što ako je moguće? Ako je moguće za čovjeka da se sam spasi, ali nije moguće. Dakle, ti trebaš spasitelja i Isus stoji kraj tebe. I Isus ti kaže, ja stojim pred vratima tvojih srca, kucam i ako čuješ moj glas i otvoriš mi, ući ću i ostaću s tobom zauvijek. Želiš li ga? Naravno da ga želiš. Ja vidim da ga ti sad želiš. I reci Isusu Kristu sada ove riječi zajedno sa mnom. On te čuje, on će te čuti. Reci mu ovako. Isuse Kriste, ja vjerujem da si ti Sin Božji. Ja vjerujem da si ti umro za sve moje grijehe. Ja vjerujem da si ti pokopan i treći dan uskrsnuo od mrtvih. Isuse Kriste, dođi u moje srce, dođi u moj život. Učini da sam nanovo rođen. Ja tebe priznajem svojim spasiteljem, svojim gospodinom, svojim gospodarem. I sada kažem, vjerujem ti da si ti to učinio. Hvala ti da si me uslišio. Isuse, dobrodošao. I reci sada ovako, Bože, u Isusovo ime, ja ti zahvaljujem za Sveto pismo, Bibliju. Pomozi mi da ju razumijem. I hvala ti za to. Amen. Čitaj Sveto pismo, čitaj Bibliju, osobito Novi Zavjet, Evanđelja. I Bog će ti govoriti. Božji blagoslov. Amen.